Neurološki korijeni znatiželje, audio prilog. Poštovani slušatelji, slijedi emisija Doba znanosti. Znatiželja je osnovni element naše spoznaje, no njezina biološka funkcija, mehanizmi i neuralna podloga još uvijek su slabo shvaćeni. Znatiželja motivira učenje, utječe na donošenje odluka i ključna je za zdravi razvoj. Jedan faktor koji ograničava naše razumijevanje znatiželje je nedostatak široko prihvaćene definicije toga što jest, a što nije znatiželja. Drugi faktor, manjak standardiziranih laboratorijskih testova za istraživanje znatiželje u laboratoriju. Usprkos tim preprekama, posljednjih godina istraživači pokazuju sve više zanimanja za neuroznanost i psihologiju znatiželje. U današnjoj emisiji Mario Livio govori o novim neurološkim istraživanjima znatiželje, jedne od naših najljudskijih karakteristika. Mario Livio je astrofizičar i autor popularno znanstvenih knjiga Briljantne zablude i Zašto, zbog čega smo znatiželjni. Zabavna anegdota koja uključuje Darwina naglašava snagu znatiželje kod kreativnih ljudi. Kad je Darwin došao u Cambridge 1828. godine, postao je gorljivi sakupljač kukaca. Jednom nakon što je ogulio koru suginulog stabla, pronašao je dva trčka, kukca iz reda kornjaša, i uhvatio je svakog u jednu ruku. U tom je trenutku ugledao rijetkog trčka, nošu plašljivca. Ne želeći izgubiti ni jednog, ubacio je jednog u usta da oslobodi ruku i uhvati rijetku vrstu. Taj pothvat nije dobro završio. Kukac u Darwinovim ustima otpustio je nadražujuću kemijsku tvar i Darwin je bio prisiljen ispljunuti kukca i na kraju su mu sva tri kukca pobjegla. Usprkos razočaravajućem ishodu, priča pokazuje neodoljivu privlačnost znatiželje. No znatiželja može biti i tjeskobno i neugodno iskustvo. Postoje li oba stanja istovremeno u mozgu? Početkom 90. godina 20. stoljeća neuroznanstvenici su dodali snažan novi alat svojem istraživačkom arsenalu, koji im doslovno omogućuje da dobiju snimku znatiželje u mozgu. Funkcionalna magnetna rezonancija fMRI je postupak koji istraživačima omogućuje da ispitaju koje se regije mozga aktiviraju tijekom određenih mentalnih procesa. Tehnika se oslanja na činjenicu da, kad se određeno područje mozga intenzivno koristi, energija potrebna za neuralnu aktivnost dovodi do povećanja protoka krvi u toj regiji. Mozak koji radi, tako se može mapirati u detalje snimanjem brzih snimaka promjena u protoku krvi, korištenjem kontrasta bold, kontrast ovisan o razini kisika u krvi. Činjenica da oksigenirana krv ima drugačija magnetna svojstva od deoksigenirane krvi i da se ta relativna razlika može snimiti. Kad se kombinira s dodatnim kognitivnim istraživanjem, funkcionalna magnetna rezonancija daje novu dimenziju istraživanju znatiželje. Nekoliko neuroznanstvenih pokusa posebno je inovativno i utjecajno u napredovanju našeg razumijevanja neurofizioloških osnova znatiželje. U prijelomnom istraživanju 2009. godine istraživači iz Caltecha Min, Yong Kang, Colin Kammerer i njihovi kolege koristili su funkcionalnu magnetnu rezonanciju s ciljem da identificiraju neuralne putove znatiželje. Znanstvenici su proveli test u kojem su skenirali mozgove 19 osoba s pomoću funkcionalne magnetne rezonancije za vrijeme dok im je postavljeno 40 trivialnih pitanja. Pitanja o različitim temama bila su posebno odabrana tako da stvore mješavinu visoke i niske specifično epistemske spoznajne znatiželje, to jest zanimanje za specifično znanje. Jedno od pitanja koje je postavljeno bilo je: koji je instrument izumljen da zvuči kao ljudsko pjevanje? Drugo, kako se zove galaksija u kojem se nalazi naš planet Zemlja? Sudionike se tražilo da redom pročitaju pitanje, pogode odgovor, ako nisu znali točan odgovor, ocijene svoju znatiželju da otkriju točan odgovor i navedu koliko su sigurni u svoje nagađanje.
U drugoj fazi svaki je sudionik vidio pitanje koje je ponovno postavljeno, nakon čega je odmah slijedio točan odgovor. U slučaju da ste i sami znatiželjni, odgovor na prvo pitanje je violina, a na drugo mliječna staza. Snimke funkcionalne magnetne rezonancije pokazale su da su, kao reakcije na visoku znatiželju o kojoj su ispitanici sami izvijestili, regije mozga koje su bile značajno aktivirane uključivale lijevu repastu jezgru, nukleus caudatus, i bilateralni prefrontalni korteks. Područja za koja se zna da su energizirana prilikom anticipacije, to jest iščekivanja podražaja nagrade. To je iščekivanje tip osjećaja koji imate prije nego što se podigne zavjesa na sceni u kazališnoj predstavi koju želite već dugo pogledati. Također se pokazalo da se lijeva repasta jezgra aktivira prilikom dobrotvornih donacija i kao reakcija na kažnjavanje nepoštenog ponašanja, a oba se ta djelovanja doživljavaju kao nagrađujuća. Otkrića Kangove i njezinih kolega stoga su bila dosljedna ideji da epistemska znatiželja, drugim riječima žeđ za znanjem, pobuđuje iščekivanje stanja nagrade, što upućuje na to da stjecanje znanja i informacija ima vrijednost u našem umu. No, donekle iznenađuje to da se moždana struktura koja se zove nukleus accumbens, za koju se misli da ima središnju ulogu u sklopovima za nagradu i zadovoljstvo, i jedno je od najpouzdanije aktiviranih područja u iščekivanju nagrade, nije aktivirala u pokusu